Osvjenka i Regoč, Jaglac i Rutvica, Nela Nevčica, Potjeh, Palunko, Malik Tintilinić, Svaloščić, Svibor i Bijesomar, dođite i poslušajte. Ivana Brlić-Mažuranić, hrvatska književnica, rođena je u Ogulinu 1874. godine u uglednoj građanskoj obitelji. Otac Vladimir Mažuranić bio je pisac i odvjetnik. Djedo je bio slavni hrvatski ban i pjesnik Ivan Mažuranić, a baka Aleksandra, sestra Ilirca, književnika i jezikoslovca Dimitrija Demetra. Odrastajući u tako slavnoj i intelektualnoj obitelji Mažuranić, od najranije mladosti Ivana je bila sudionikom razgovora o književnosti, umjetnosti i društvenim zbivanjima. Nadahnuti i inspirativni ljudi i priče iz doba djetinjstva trajno će obilježiti Ivaninu osobnost. Zahvaljujući privatnom školovanju, stiče izvrsnu naobrazbu, između ostalog u poznavanju jezika. Govori engleski, njemački, ruski te francuski jezik na kojem su i nastala njena prva djela. Djetinjstvo provodi u Ogulinu, Karlovcu, Jastrebarskom, Zagrebu te Novom Vinodolskom, zavičajnom kraju obitelji Mažuranić. Nakon udaje u 18. godini seli se s obitelji u Slavonski Brod. Uz majčinske dužnosti posvećuje se književnom radu. Iako je počela pisati vrlo rano, već sa 12 godina, tek početkom 20. stoljeća objavljeni su joj prvi radovi. Svojim književnim stvaralaštvom Ivana je podarila čovječanstvu neprolaznu vrijednost pisane riječi. Perom oblikovala je u pričama i bajkama svijet prepun čudesnih likova te utkala u njih slavensku mitološku mitove i simbole. Djeca i odrasli brzo zavolješe Ivanine knjige jer su njima otkrivali svijet dobrog i lošeg, svijet moralnih načela i estetike, istinu i želju saznanja. U njenim pričama i bajkama pronašla su prostor u kojem su bili vladari i podanici, sigurni i zaštićeni dobrotom, hrabrošću i istinom. Obilježila je djetinjstvo djece svojega doba, a sve do danas traje njena čarolija riječi pretočena u vrhunsku književnu umjetnost, baš poput romana Čudnovate žgode Šegrta Klapića, kojeg je napisala 1913. godine, ili njenog najpoznatijeg dijela Priče iz davnine, koje objavljuje 3 godine kasnije. S pravom su je nazivali hrvatskim Andersenom. 1937. godine postaje prva žena članica Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti, te je 4 puta predlagana za Nobelovu nagradu. Tijekom života dugo se borila s bolesti depresije, koja je 1938. godine nadvladala te je preminula u bolnici na zagrebačkom Srebrnjaku. U Mirogojskim arkadama u Zagrebu, u krugu svoje slavne obitelji, pronašla je smiraj. Ako vas put nanese Ogulin kao mene danas, svakako posjetite kuću bajki koja predstavlja bajke Ivane Brlić-Mažuranić u drevnom Frankopanskom dvorcu.